Na Učiteljskom fakultetu u Rijeci danas je održana likovna radionica na kojoj su studentice razredne nastave izrađivale pahuljice od papira. U sklopu projekta Rad kao dar pod pokroviteljstvom Grada Rijeke kroz projekat Grada Rijeka – Europska prestolnica kulture 2020. Imamo sreću, danas je posjetila likovna umjetnica Izabela Peculić i održala s nama radionicu oblikovanja papira koja se svojom koncepcijom slaže s našim programom inače, s našom nastavom na ovom predmetu i evo, mislim da uživaju studentice u novoj zanimljivoj aktivnosti i ja isto s njima. Ciljevi kandidature Grada Rijeka za Europsku prijestolnicu kulture 2020. godine su kreirati brojne kulturne programe visoke umjetničke razine, kreirati kulturni program s jakom europskom dimenzijom i transnacionalnom suradnjom, uključiti širok raspon građana i dionika kao sudionika programa i kao publiku, poboljšati kulturnu infrastrukturu, razviti vještine, kapacitete i upravljačke sposobnosti kulturnog sektora, potaknuti partnerstva i suradnju s drugim sektorima, promovirati grad i njegove kulturne programe i poboljšati međunarodnu orijentaciju i vidljivost Grada Rijeke i čitave regije. Radim projekt koji se zove Rad kao dar, znači cijeli taj sistem je vezan u susret EPK. Obišla sam sve osnovne škole i evo danas sam na Učiteljskom fakultetu i željela sam dati sve informacije vezano za kandidaturu, znači da se i ove studentice kreativno povežu u ove procese sa svojim idejama, sa svojom energijom. A šesterokutne pahuljice od papira izrađuju se uz pomoć predloška. Potrebno je uzorak prenijeti na papir i pažljivo izrezati, a namijenjene su. One će završiti na jednoj izložbi koja će biti u stvari upriličena u 12. mjesecu ili u siječnju, gdje će se prezentirati cijeli ovaj sadržaj. Znači, sav ovaj program koji je provođen po školama će se moći vidjeti rezultat toga rada.